Ja sam Dora Pejačević i skladateljica sam i umjetnica. Cijeli svoj život sam posvetila skladanju, sviranju i stvaranju upravo i samo za vas. Eto, ako imate neka pitanja, slobodno recite. Izvolite. Što te motiviralo da kreneš skladati? Motivirala me moja želja za skladanjem od kad sam vidjela da u svoje doba postoje neki novi skladatelji koji su dolazili i to me sve više zainteresiralo, onda sam tako počela skladati, a isto i svirati. Tko ti inspirirao da počneš svirati? Inspirirali su me naravno svi ti skladatelji, ali i samo moja želja i priroda, jer sam, kada sam boravila u dvorcu u Našicama, posvuda oko mene bila je priroda i zaista sam mi se vesela i tamo su zapravo tu dolazila sve moje inspiracije. Koji je tvoj najdraži instrument? Pa naravno i violina i klavir, jer sam i počela svirati u isto vrijeme i nekako stvarno se ne mogu odlučiti, jer su mi oba jako draga i ona su me isto motivirala da počnem skladati. S koliko si godina počela svirati violinu i klavir, a s koliko skladati? Violinu sam počela svirati godinu dana nakon klavira, kojeg sam počela svirati sa samo 3 godine, a violinu sa 4. A skladati sam počela negdje u svojim 13 godinama, dok sam bila još mlađa i tada sam išla u školu skladanja. Izvoli. Koje ti je omiljeno jelo? Moje omiljeno jelo je sigurno bilo ono koje se stalno jelo u mojem dvorcu, a to su delicije iz Našica, pa ako želiš probati, slobodno odi u moj dvorac u Našice i posjeti ga i znam da će ti biti ukusno. Kako je bilo u to doba kad su žene skladale? Pa zapravo zanimljiva stvar oko mene i mojeg skladanja je ta da sam ja bila prva hrvatska skladateljica, što znači da žene u to doba još nisu mogle ništa raditi, morale su stalno biti domaćice, raditi oko kuće i nisu uopće imale pravo glasa. Sam ja to odlučila promijeniti i čak nisam otišla ni na stranu svoje obitelji koja je željela da budem vladarica dvorca i njihovih posjeda koji su do tada imali. I zato sam ja odlučila baš preokrenuti na suprotno i zato su roditelji me pokušali reći da prestanem svirati jer su mislili da to nije dobro za mene jer nijedna žena do sad nije skladala i svirala, pogotovo ne u Hrvatskoj. I ja sam odlučila to promijeniti i tako sam se izborila na kraju i za pravo glasa ženama u glazbi. Izvolite. Jesi li sama učila svirati ili te neko podučava? Pa u početku, i to baš u ranim početcima, sam bila jako samouka, ali kasnije su dolazili poznati hrvatski skladatelji, violinisti, klaviristi koji su me kasnije učili. Tada su dolazili neki iz drugih zemalja, na primjer iz Mađarske, Nizozemske i tako dalje. I onda me to isto sve počelo zanimati da sam ja odlučila putovati kao i oni. Koliko imaš braće i sestara? Imala sam 3 sestre i jednog brata i živjela sam s obitelji, kao što sam već rekla, u Našicama, tako da je bilo dovoljno mjesta za sve u dvorcu. Kako su tvoji roditelji prihvatili tvoje sviranje? Zapravo, kao što rekao, uopće nisu prihvatili moje sviranje jer su željeli da budem nešto drugo, neka ne toliko poznata osoba, više kao vladarica, da čuvam njihove posjede i takve stvari, no ja sam odlučila reći ne tome i stati na kraju jer sam tada već bila skoro pa punoljetna i odlučila sam skladati i uživati u svojoj glazbi jer ipak to je bio i moj san. Zašto se nisi odabrala neke druge instrumente nego violinu i klavir? Pa u to vrijeme violina i klavir su bili najpopularniji instrumenti krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Te je i mene onda počela zanimati i odlučila sam se za baš ta dva jer sam ih jako puno čula u mnogim skladbama. Izvoliš? Koja ti je najdraža skladba? Jedna od mojih najdražih skladba je Život cvijeća. To sam sve doživjela i saznala u prirodi i
Iskreno moram vam priznati da sam jako puno naučila od cvijeća, da sam skladala kao što vi kažete neki veliki album koji se zove Život cvijeća, a unutra se nalazi puno malih minijatura ili pjesmica za klavir i onda, na primjer, možete poslušati moju skladbu Ruža, Ljiljan, Ljubičica i tako dalje. To je za klavir. Najdraže su mi moja orkestralna djela koja sam u kasnim godinama počela skladati, a voljela sam jako i romancu i kanzonetu koja su dvije minijature za violinu koje su mi posebno drage jer su jako lijepe. To je za danas. Hvala što ste slušali, što ste poslušali. Bilo mi je jako lijepo razgovarati s vama. No, ako vam ikad zatreba pomoć oko glazbe, samo se sjetite ovih svih skladbi, zaista će vam pomoći. I nadam se da se ne moramo susresti samo uživo, već i u samim mojim skladbama. Pozdrav!